FBI traži od Apple-a da otključa šifrirani softver za iPhone koji je koristio bračni par teroristi prošle godine prilikom ubojstva 14 ljudi u Kaliforniji. Apple je odgovorio otvorenim pismom u kojem traži od svojih potrošača da prosvjeduju zbog, kako kažu, besprimjernog uplitanja vlasti i mogućih neugodnih implikacija po pitanju privatnosti građana. Potrošači su imali različite reakcije. To će omogućiti da vlasti uđu u bilo čiji telefon. Ako se radi o istrazi, mislim da je opravdano. Bijela kuća je potvrdila da istraga povodom tog terorističkog napada ima prioritet, ali da to neće poremetiti pravo građana na privatnost. Ne traži se od Apple-a da redizajnira svoj proizvod ili da stvori nova stražnja vrata za pristup svom proizvodu. Oni jednostavno traže nešto što bi imalo utjecaja samo na taj specifični telefon. I ovaj slučaj naglašava rastući problem za organe vlasti, prije svega u velikim gradovima poput New Yorka, koji mogu biti teroristička meta. Svi mi poštujemo ustavna prava i razumijemo osjetljivost pitanja privatnosti, ali na kraju ove kompanije, nažalost, i nenamjerno olakšavaju teroristima izvođenje njihovih đavolskih planova. I to se mora zaustaviti. Na kraju krajeva, oni moraju podvrgnuti svoje motive za stvaranje profita mnogo većim i javnim interesima i također moraju surađivati s organima vlasti. Teroristi širom svijeta sve se više oslanjaju na sofisticirani softver koji otežava njihovo praćenje. Ne možemo raspravljati o tome prilikom svakog novog slučaja, smatra Chuck Schumer, senator iz New Yorka. Treba nam rješenje koje će štititi prava na privatnost, a istovremeno omogućiti i rad organa vlasti. Sudski nalog izdan u utorak traži od Apple-a da omogući istražiteljima zaobilazak funkcije na telefonu koja automatski onemogućuje ulazak nakon 10 pokušaja sa pogrešnom šifrom. Tehnološki stručnjaci smatraju da bi hakeri ubrzo naučili tu metodu i koristili je za krađu šifriranih podataka sa celularnih telefona.